أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم One koji su vjerovali, pa i one koji su bili jevreji, kršćani i sabejci, one koji su u Allaha i u onaj svijet vjerovali i dobra djela činili, doista čeka nagrada od gospodara njihova. Ničega se oni neće bojati i ni za čim neće tugovati. O sljedbenici knjige, ne zastranjujte u svome vjerovanju i o Allahu govorite samo istinu. Mesih, Isa, sin Merjemin, samo je Allahov poslanik i riječ njegova koju je Merjem i dostavio i duh od njega. Zato vjerujte u Allaha i njegove poslanike i ne govorite trojica su. Prestanite, bolje vam je. Allah je samo jedan Bog, hvaljen neka je On. Zar On da ima dijete? Njegovo je ono što je na nebesima i ono što je na zemlji. I Allah je dovoljan kao svjedok. Mi smo zavjet prihvatili od onih koji govore, mi smo kršćani. Ali su i oni dobar dio onoga čime su bili opominjani, zaboravili. Zato smo među njih neprijateljstvo i mržnju do sudnjega dana ubacili. Allah će ih sigurno obavijestiti o onome što su radili. O sljedbenici knjige, došao vam je poslanik naš, da vam ukaže na mnogo šta što vi iz knjige krijete i preko čega će i preći. A od Allaha vam dolazi svjetlost i knjiga jasna. O sljedbenici knjige, došao vam je poslanik naš, nakon što je neko vrijeme prekinuto slanje poslanika, da vam objasni da ne biste rekli nije nam dolazio ni onaj koji donosi radosne vijesti, ni onaj koji opominje. Pa došao vam je eto onaj koji donosi radosne vijesti i koji opominje, a Allah sve može. Jevreji govore, Allahova ruka je stisnuta. Stisnute bile ruke njihove i prokleti bili zbog toga što govore. Ne, obje ruke njegove su otvorene. On udjeljuje koliko hoće. A to što ti objavljuje gospodar tvoj, pojačat će kod mnogih od njih zabludu i nevjerovanje. Mi smo ubacili među njih neprijateljstvo i mržnju sve do smaka svijeta. Kad god pokušaju potpaliti ratnu vatru, Allah je ugasi. Oni nastoje na zemlji smutnju praviti, a Allah ne voli smutljivce. A da sljedbenici knjige vjeruju i grijeha se čuvaju, mi bismo prešli preko ružnih postupaka njihovih i uveli bismo ih sigurno u džennetske bašče uživanja. Oni koji su vjerovali, pa i oni koji su bili jevreji i sabejci i kršćani, oni koji su u Allaha i u onaj svijet vjerovali i dobra djela činili, ničega se oni neće bojati i ni za čim oni neće tugovati. Ti ćeš sigurno naći da su vjernicima najljući neprijatelji jevreji i mnogobožci. I svakako ćeš naći da su vjernicima
najbliži prijatelji oni koji govore, mi smo kršćani, zato što među njima ima svećenika i monaha i što se oni ne ohole. Jevreji govore, Uzeir je Allahov sin, a kršćani kažu, Mesih je Allahov sin. To su riječi njihove, iz usta njihovih. Oponašaju riječi nevjernika prijašnjih, ubio ih Allah. Kuda se odmeću? Allah će na sudnjem danu odvojiti vjernike od jevreja, sabijaca, kršćana, poklonika vatre i mnogobožaca. Allah je zaista o svemu obaviješten.